ne citiraju zbog gluposti. Predsedavajući Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona i član kluba Bošnjaka Šerif Špago iz SDA zakazao je za sutra vanrednu sjednicu na osnovu zahtjeva 12 zastupnika koji su tražili da se na dnevnom redu nađe amandmani na Ustav kantona, a kojima se Srbima daje konstitutivnost, a srpski jezik i ćirilica uvode kao službeni jezik i pismo. Klub hrvatskih zastupnika najavio je da neće prisustovati sutrašnjoj sjednici, pa je izvjesno da Srbi u HNK ni nakon sutrašnjega dana neće biti konstitutivan narod u ovome kantonu.